odustanu od ovoga predloga, od ovog zakona, zato što to nema veze sa zdravom pameti. Molim ih da razmisle još jedan puta. Česi su to učinili, Poljaci su to učinili. Mogu to učiniti i Hrvati. Molim ih da ne skaču na svaki mig iz Brisela, iz Londona ili iz Washingtona. Oni su dužni da odgovaraju hrvatskom narodu, jer hrvatski narod je taj koji ih je birao. Predsjednika Josipovića namjerno danas nisam spomenio, pošto se on već izjasnio da je za ovaj zakon. Njega ću samo zamoliti, i to ću ga iskreno zamoliti, da pročita još jedanput u miru nakon svog napornog radnog dana ovaj zakon i onda neka odluči da li je taj zakon pošten i da li je taj zakon u korist hrvatskih građana. Ja mislim da nije, ne samo u korist hrvatskih građana, nego svi građana onih čije će zemlje potpisati ovaj zakon. Ja vam više neću dužiti, ja ću vas sada sve pozdraviti i prepustit ću riječ i megafon moje uvažene kolegici, također jednoj od organizatora ovoga mirnoga prosvjeda. Hvala vam i svako dobro. Hvala, Robi. Cijenjeni pozdrav svima. Hvala vam lijepa što ste se okupili ovako velikom broju, budući da je evo hladno, vremenski uvjeti nisu baš možda na neki način prikladni za održavanje ovakve akcije, prosvjede ili kako god da se izrazim. U svakom slučaju mi je drago tu što jeste i što ste shvatili važnost akta i onoga što ona donosi. Što je zapravo akta? O čemu se tu radi? Akta se možda nas uvijek ne tiče, ali će nas se ticati budući da smo na referendumu izglasali da za ulazak u Europsku uniju i time budući da su 22 zemlje članice već potpisale, ratificirale aktu kao ne zakon već sporazum, time i Hrvatsku čeka isto pitanje, ne sada ali u bliskoj budućnosti. Akta nije zakon, ona nije sopa i nije pepa. Što je to zapravo? Radi se o sporazumu koji ima nadzakonsku snagu. U Republici Hrvatskoj prema članku Ustava 140. međunarodni ugovori imaju veću pravnu važnost od zakona. Znači da ako se provede ili ako se usvoji akta u našoj zemlji, nećemo imati pravo na slobodan pristup informacijama kakav smo imali do sada. Iako je akta ide za tim da zaštiti autorska i ostala prava, radi se zapravo o načinu manipuliranja ljudi i pojedinca da dobije prave i točne informacije one koje želi. Zašto? Zato što je internet danas još jedini slobodni medij koji postoji. I kada sada još ovaj, mogu to nazvati kokošinjac od interneta, jer su stvarno dostupne sve informacije koje želimo, čak i bitne i nebitne, može bolje da ostane ovako. Jer ono što će se dogoditi je zapravo manipulacija ljudi i informacije ćemo dobivati samo one koje oni žele čuti. A to su informacije, evo primjerice, klasični mediji kao što su televizije, novine i ostali. Mi na njima slušamo i dobivamo samo ono što je zapravo, samo zapravo što oni žele čuti. A internet je još jedini koji je u tom kontekstu slobodan i moramo zaštititi internet, zapravo zaštititi sebe. I zato moramo reći stop cenzuri interneta. Štitimo time svoja prava, svoja prava na pristup informacija, to je jedno od temeljnih ljudskih prava danas. Hvala lijepo. Evo, pozdrav svima. Ja bih samo htio reći zašto je po meni akta bezvezna. Jer osnovna logika mi je da svi mi želimo da naši sugrađani i okolnici budu informirani i da imaju znanja koja su im potrebna da izgrađuju svoj svijet. Prema tome, otežavanje ljudima dolazenja do znanja koje su im potrebna za neki rad ili za možda čak i zabavu, po meni nije logično i zato mi akta ne valja. Druga stvar, informacije koje vlada kaže treba sve ljude promatrati da bi se otkrili teroristi na vrijeme. Međutim, u isto vrijeme postoje vojne tajne, kao što je recimo Wikileaks odalo, koje su u biti ukazivanje na zlodjela koje su radili, u biti ilegalne akcije uposlenika vlade. I to se smatra nevaljali. Međutim, zašto valja svakog čovjeka promatrati? Svakog čovjeka promatrati šta skida i šta uploada, a ne smije se reći u vladi koja je napravio loše stvari. Hvala.
rekao.